Dobar vam dan u vijestima Vinkovačke televizije. Uz prisjećanje na prve dane rada, te prijeđeni 4 desetljeća dug put, 65 djelatnika Županjskog komunalca proslavilo je danas jubilej svoje tvrtke. U nazočnosti mnogobrojnih gostiju održana je svečana sjednica na kojoj su djelatnicima za 15, 35 i 40 godina rada uručene nagrade i priznanja. Komunalac je tvrtka u 100%-nom vlasništvu grada. U 40 godina postojanja prerasla je u poduzeće koje u ovim teškim recesijskim vremenima uspješno posluje i uspjeva u velikom postotku naplatiti usluge koje pruža građanima. A da je bilo teško u prvim danima, jeste, jer počelo se golim rukama, od kuće donošenjem alata, pa sve do ovoga danas što imamo. Reći od 2005. godine stvarno da dobro rade, oni su 2005. imali nekih 6-7 milijuna kuna prihode po financijskim izvještajima koje dobijamo. Oni su sad došli na 16 miliona, znači komunalci svoje poslovanje stvarno u trostoću. Svaka djelatnost nam je važna i moramo ih zaista unaprijediti dalje ići. Jednostavno probati držati korak suvremeni sa tehnologijom i svim ovome što današnje vrijeme nosi. Mještani Korođa prisjetili su se tragedije prije 20 godina kada su morali napustiti svoje mjesto pred velikosrpskim agresorom. Počast poginulima odali su predstavnici općinske i županijske vlasti Mađarske zajednice te veleposlanstva Republike Mađarske u Republici Hrvatskoj. I ovom prigodom istaknuto je kako su uz Hrvate značajan doprinos u stvaranju države i oslobađanju okupiranih područja Lijepe naše dali i pripadnici Mađarske zajednice koji žive u Korođu. Jedan od njih je Ištvan Deže, ranjen je u obrani svog mjesta. U ratu je izgubio i dva rođaka koji su među 14-oricom Mađara poginulih braneći domovinu na istoku Hrvatske. Tog dana puno se desilo. Ljudi su poginuli i ranjeni i bili opći haos. Nismo navikli na takve stvari, teško je bilo dana. Ja sam 30. kolovoza već ranjen, pa ne znam ni kako je bilo tog dana kad je selo palo. Odsjek za prevenciju policijske uprave Osječko-Baranjske u suradnji s postojom prometne policije Osijek te prvom i drugom policijskom postojom Osijek provodi projekt Biciklirajmo biciklističkom. Cilj je smanjenje broja prometnih nesreća, posebno onih s najtežim posljedicama, ali i poticanje biciklista da sami pridonesu poboljšanju vlastite sigurnosti. Problem su još uvijek dijelovi grada bez označenih staza, ali i nesavjesni biciklisti koji zlorabe nogostupe. Biciklirajmo biciklističkom akcija je kojom se želi djelovati edukativno i upozoriti bicikliste na prekršaje kojim ugrožavaju sigurnost. Ovo smo pokrenuli sve u cilju, znači, sigurnosti korisnika ili vozača bicikla, jer, kažem, ova sad veći, odnosno duži kilometara biciklističke staze i veći broj korisnika povećava i opasnost u prometu. Na taj način pokušavamo ovom preventivnim projektom upozoriti korisnika bicikla, ali i druge vozače, znači, prvenstveno automobila, koji su ipak jači od njih, i da ne bi bilo posljedice, znači, vezano za povećanje broja prometnih nesreća. Sport. U 10. kolu Max TV prve lige Cibalija će sutra u 18 sati ugostiti momčad Lokomotive. Prema riječima trenera Samira Toplaka, radi se o kvalitetnoj i dobro organiziranoj momčadi, a zbog toga Cibalija sutra mora u susret ući agresivno. Svi smo svjesni da ovo možda i ključna utakmica za priključak prema gore ili ćemo ostati u stvarno velikoj borbi. Tako da stvarno bitna utakmica s jednog razloga da je posle isto još i pauza gdje ćemo dodatno poraditi na nekim detaljima i da imamo jednu pozitivnu atmosferu u slačionici. I danas je toplo i sunčano s temperaturom od 25 celzijevih stupnjeva, a i sutra će biti sunčano. Uz malo oblaka i osjetno toplije od prosjeka za početak listopada. Mjestimice je moguća jutarnja magla. Jutarnja temperatura pak između 6 i 11, a najviše dnevna od 22 do 27 celzijevih stupnjeva. Pratili ste vijesti Vinkovačke televizije, ostanite i dalje uz naš program. Lijep pozdrav!